Ja sam Ana Remišera i tu ću doktorica sa pedagoškim naukama, međutim, moja osnovna preokupacija je diplomirala, nisam defektolog, radim već dugi niz godina sa djecom sa posebnim potrebama, ne samo sa djecom koji imaju oštećenje sluha, nego i sa djecom koji imaju višestruke smetnje. Današnji cilj tribine je, s obzirom da je, povezali smo danas je 3. decembar, svjetski dan invalida, ja ne volim nazivati invalide. Smatram da je to zaista stigmatizirajući termin. Ja ih nazivam djeca sa posebnim potrebama, odnosno posebna djeca. Mislim da je taj termin adekvatan kada govorimo o djeci. Današnja tribina ima primarni cilj, a to je podizanje svijesti, društvene svijesti o obrazovnoj inkluziji. Ja sam glavni inicijator tribine, naravno saradnja sa gradskim odborom SDA Tuzla, potiče svijest o inkluziji. Obzirom da se već dugi niz godina inkluzija primjenjuje obrazovnom sistemu našeg društva, moramo da znamo da li ona zaista pomjeri djeteta, s obzirom da kao što rekoh, već dugi niz godina se primjenjuje, moramo da postavimo to pitanje. Da li ovakva inkluzija koja se trenutno primjenjuje u našim školama pomjeri djeteta sa posebnim potrebama? Ako se baziramo na skupinu djeci oštećenog sluha, ako ona nema pomoć surda audiologa koji zna znakovni jezik, možete zamisliti kako će se takvo dijete osjećati, a primoran je da svaki dan ide u školu. Naravno, svaki dan gubit će samopouzdanje, a ipak je to samo dijete. Ima jedna divna misao koja kaže, ako govorimo o djeci sa posebnim potrebama, kaže kada pomognete jednom čovjeku kao da ste pomogli cijelom svijetu. Prema tome, naše društvo mora da podigne svijest o djeci sa posebnim potrebama i da konstantno radi na promovisanju inkluzije, međutim inkluzije po mjeri djeteta.